problem visokih temperatura, problem ove godine izražene suše, znači jako je isušena trava, isušena sva vegetacija i isušena zemlja, znači malo je vlage, čak ni u toku noći nema malo neroste koja će osvežiti. Zato je važno ne paliti na otvorenom prostoru ništa bez nadzora. Zakon kaže da se ne smije spaljivati biljni otpad. Znači voditi računa o tome da biljni otpad upotrebimo, da mu nađemo svrhu, a ne da ga palimo. Posebno tu mislim na ove ostatke žetene, jer one lako gore. Ali šta je važno? Važno je da vodimo računa ne samo o tome da mi ne palimo, nego i da čuvamo od drugih. Tu je potrebno i te vatrogasne straže, ali i preko medija da se upozore svi učesnici u saobraćaju, svi ljudi koji se kreću, svi, na svakom mjestu može nastati požar, da iz automobila ne izbacuju neugašene opuške, da ako roštiljaju negde, ako su izašli u prirodu da se zabave i ako već pale vatru zbog roštilja, da vode računa da se to ne proširi, da bdiju nad tom vatrom i da ugase svaku i najmanju žeravicu pre nego što napuste prostor.